mi se mali peh dogodio, pa sad moram biti malo u apartmanu. Ne mogu se nikako, znači, kupati danas, ni sunčati, ali ja bar mogu živjeti u nekim ljepotama ili bar pogleda na more. Vraćam se u četvrtak ili petak kući. Ja čekam da se vratim nastupima, svirkama. Imam neke planove za jesen. Nadam se da ću to ostvariti. Ovdje je sve dobro, more predivno, zrak je čist, hrana je ukusna, što se može vidjeti iz priloženoga. Odmah sam prvi ili drugi dan baš onako pravo izgorjela. Pa sam nakon toga morala čuvati malo od sunca, ali i to je prošlo. Bez nekih težih posljedica. Sad sam popila već na početku, znači jednu kavu, jedan kapućino, nije još ni podne. Lijep pozdrav, pa se još vidimo i čujemo.